Yeah, Vuk Đuričić u Zagrebu posle dve godine sa tri najveće sponzoruše koje će završiti na YouTube-u. Trg Bana Jelačić, Četničkog Vojvod. Snimim malo. Opet se vraćamo u Žižu Jabuzi. Moje snimite moje čarapice su u fulu. Na YouTube nisam ništa objavio godinu dana jer moj administrator, čovjek koji plaća 740 evra dnevno, je malo glupo stavio mnogo duže glupe video zapise, odnosno daš kvalitet, tako da ću doći možda u Zagreb. I koje ste? 23 godine. Opremljen jer sam jedan od najljepših momaka koji se pojavio ovde i jedan čovjek koji će jednog dana biti predsjednik ovog prelepog grada, srušiti ovaj grad, pojesti sve ljude i jesti ručak, pojesti njihove supice. Jer sam najljepši. Majica mi 730 eura, patike 420 eura, desno 390 eura, sve na sebi, 520 eura, šta radim, kao tamo. Sada i svega sam svjestan, nisam spolu biti znanak od nikova. Tesla! Igrači u ovom prvom.